bratanca i ovo Nemoš. Njegoš moj, moja krv, moj rod, sve moje na svijetu. I Nebojša Bojić, moj najbolji prijatelj, neko s njim sam ja prijatelj dugo godina. Tako da, šta da kažem, pa dugo sam već ovdje i malo neke stvari, malo, kao se to kaže, postoji šablon. Ja sam šesti put u superfinalu, najduže sam ovdje, dao sam ovdje određen broj godina svog života, dao sam ovdje, dosta sam dao za ovo. Možda sam prema nekom je bio loš, prema nekom dobar, to ništa nije sporno. Ovo je igra psihološka gdje moramo da budemo i nekako pametni inteligentni. E, ljudi, hoću mi ću da čujem stvarno čovjek ovdje i prvi uđe, posljednji izađe. Ajde da čujemo nešto. A ovo je godina kada se završava, kako je rekao veliki šef, ovaj format realitija. Tako da sam tu, matora poslije mene, smo najviše vremena ovdje proveli. Neko ko je oborio sve rekorde koji postoje. I mislim da kod nekih izrazgaja treba da postoji jedno malo trunka poštovanja. A ne da se ponašate tu kao kakvi kabadahi i pametnjakovi, da misli da se najpametni. Tako, ali opet kažem, nek svak priča ovdje o sebi, moji izrazgaci govore sve. 10 godina sam u realitiju, od prvog do posljednjeg dana. Uvijek sam u superfinalu. Nikad nisam napravio nikakav problem, tako da sam pokazao da čovjek u mojim godinama može da bude kako vojnik jedne priče i vojnik nečega gdje svi ovdje dođu dobrovoljno sa željom, onda kažu vidimo ovdje šta će ovdje, kako su ovo ljudi. Ovdje niko nije došao kanđom, ovdje svi došli dobro i za pare. Niko nije došao nego tjera. I onda dođe ovdje pa ti mene kako sam ja prostak i loš čovjek, kao prvi put ne vidim u životu. Tako, ali to ne pije vodu, ja slušam, naravno ne obazirem. Ja shvaćam ovo kao posao kojim se bavim i mislim da sam tu pokazao sve ono što neko može da pokaže. Kažem, oborio sam sve rekorde, ovaj se sam ja završala, tako da je mjesto jedan ovdje kod mene. Ja palim i gasim ovdje svjetla, niko više samo ja, što se ga tiče. To sam možda da krenem, zato što meni to kuda je već dugo vremena. A što se tiče Nebojše Bojića, to je moj najveći prijatelj, Vladan Lukić i Raja Božić, to smo i prijatelji po 30 godina i više, tako da ja cijeli ljudi izvam se cijeli poštujem. Nebojša je jedini koji se tu voli tako pojaviti u javnost, on voli tako, inače on je iz javnog života opšte poznat, dubima svi djevojaka na svijetu koje vole. I zaista je ružno kad za drugari koji nemaju nikakvu, kako se to kaže, razlog da me na bilo koje naši povrijedno da kažu kako ja Nebojši podvodim djevojke iz Antruke. To je to taj neki razlog. U stvari tebe Nebojša upozna sa njima. Da. E tak, a to sakne neke budalaštine koje su ovdje, ali opet ja sam navikao na sve. Navikao sam da ovdje naživaju najstrašnijim imenima, da im vređaju grobove, da im vređaju živo i mrtvo sve što postoji. Dajte kako ovdje to rade. Velike paraskeve, veliki moralisti. O tom sve govori oni sami, a ne ja. Vrijeđam ja ništa sporno i nikom se neće izvinjavati, ne pada mi na um. Jer ovo je, ovdje sam doživio najgore stvari života, tako da ono što se vraća je vrlo malo. Trebao sam biti žešći i pokvareni 100 puta za ovih 10 godina. Ništa, Njegoš je sin mog rođenog brata, neko koga ja najviše volim na svijetu poslije moje Sare, Snježane. Tako da on, moja krv uvijek su svog slikana. Tako da kažu da liče na mene, jedno mirno djece, radno djece, vaspitano djece. Voli ga, još ga više voli zato što je vojnik crvene zvijezde, što radi. Zato što kažeš liče na mene, jedno mirno djece. On liče na mene, mislim sam fizički ovako. On radi u crvenoj zvijezdi već godinama, tako da neko ko je kao malo djece izbjegao ratni vihor, ovdje došao kao malo djece. Znamo, što je sigurno. Ko je ga? Nećemo na glas. Pa vjerno zna, pa ako je gore zna. E tako je, to su ljudi koji, a drago mi je zbog Nebojše, da je tu uvijek uz mene i vidimo se večeras. Dini, mi će ovdje ljudi kad uđu ili veliki broj ljudi negdje izgubi prijatelje, neko ko je tebi tu podrška već 6 godina, svakako svih 6 godina ih gledamo. Gledao sam ih iz polja, gledao sam kad sam bio učesnik, sad ih gledam kao voditelj. Znači, verovatno ću... Ja opet kažem, ja sam neko... Ko britanska kraljica sljedeća. Ja sam kroz moj život, moju muzičku karijeru, upoznao
ogromno broj ljudi kroz kafanu gdje sam konobarisao i radio, upoznao sam masu ljudi. Ali uvijek sam birao, uvijek sam dijelio prijateljstvo sa drugarstvom. Uvijek sam imao druge s kojima mi je proveden šalni, ali prijateljstvo koje sam uvijek tražio kad mi je loše, kad mi je teško, nešto treba u životu. I njima kad treba. Tako da sam nekako kanalisao, uvijek sam, evo ovdje opet moram da kažem, spomenem Vladana Lukića, ovaj veliku našu fudbalsku legendu koji je, i to trebaju svi da znaju šta je pravo prijateljstvo, kada je moj brat otišao kod svog šuraka u jedno selo blizu Vrsa i Sarajeva, 1992. godine, izbio je rat, nije mogao da se vrati u Sarajevo. I Pašonog mi je rekao tad, u tom momentu, kao, ne znamo šta da radimo, kao, u prevodu snađi se naš, kao, svakog gosta si nam došao u prevodu. On mene pozvao, ja sam bio stavio, rekao mi, šta da radim, ovdje sam sa svoje djece ženom, djeci sad ću, kažem, otiđi u Sopot, nađi Vladana Lukića, kaže, s moj brat. On je otišao i bio je kod njega u njegove kući 6 godina. Sa troje djece, sa svojom ženom i on bio kod njega u kući 6 godina. E, to je za mene znak jedne pažnje i prijateljstva, gdje čovjek dočekao mog brata i njegovu djecu najtoplije i bio je njihov prijatelj i drug i brinuo njima 6 godina. Eto, oni sad žive tamo, su ostali, napravio moj brat tamo kuću, tamo živi, njegov je odrastao tamo, tako da je to. I eto, zato kažem za moje prijateljstvo sa Vladanom Lukićem jedna posebna životna priča koju ne može niko da. A Rajo Božić mi je prijatelj, koga volim na jedan posljedan način, kome sam zahvalan isto u životu da me nije stvari koje je uradio za mene, tako da. Tako je, to su neki moji prijatelji. Hvala ti, Mićo, puno. Mi smo vidjeli Mićin klip. Bravo, Mićo. A nastavljamo vrlo uskoro.